Danas je pred nama Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika, a plaće i druga materijalna prava pravosudnih dužnosnika u RH uređeni su tim zakonom koji je mijenjan 24 puta. Budući da je zakon mijenjan toliko puta, pitanje je tko se može uopće snaći u tim silnim izmjenama i dopunama i stvarno mi je već neugodno uporno ponavljati da ovaj Hrvatski sabor je još 2015. donio jedinstveno metodološko nomotehnička pravila za izradu akata koje donosi Hrvatski sabor, kojim je propisano da ako se propis mijenja odnosno dopunjava više puta, potrebno je pristupiti donošenju novog propisa u pravilu nakon treće izmjene odnosno dopune. Čuju li to resorna ministarstva i Ured za zakonodavstvo Vlade RH? Neka ministar pravosuđa i uprave proba primijeniti bilo koji članak ovog zakona bez da koristi neku neslužbenu verziju pročišćenog teksta. Nema šanse da se neće dobrano oznojiti. Pitanje za koga se donose zakoni ako je njihova primjena otežena i za one koji ih primjenjuju, ali i za one na koje se odnose, osobito ako nisu pravne struke. Svi se sjećamo dvotjednog bijelog štrajka sudaca u kojem su se rješavali samo hitni predmeti. Nakon dva tjedna bijelog štrajka sudaca uslijedio je dogovor sudaca sa Ministarstvom pravosuđa i uprave u kojem su suci prihvatili ponuđeno im povećanje plaća od 513 eura, mada su tražili 600 eura. Prema izmjenama, nova osnovica za izračun plaća iznosi 706,50 eura, dok je do sad bila 625,20 eura. Osnovica je sada manja nego što je bila 2009. rekao je ministar Malenica, jer je osnovica prema odluci vlade iz 2009. bila nekih 646 eura, a sada iznosi 625. Dakle, prema predloženim izmjenama i dopunama zakona, nova osnovica za izračun plaća iznosila bi 706,50 eura bruto, odnosno povećala bi se plaće svih pravosudnih dužnosnika za 13,004%. Prijedlogom ovih izmjena i dopuna zakona povećao bi se i koeficijent s 3,54 na 4,21 za suce prvostupanjskih sudova i zamjenike općinskih državnih odvjetnika. To znači da će suci početnici na prvostupanjskim sudovima imati najmanju osnovnu plaću od oko 2000 eura, a plaća sudaca s 10 odnosno 20 godina staža iznosit će oko 2200 do 2400 eura, što je jednako onome što imaju viši sudski savjetnici. Suci prvostupanjskih sudova najviše su opterećeni brojem predmeta. Oni su one pčelice, radilice na sudovima. Predsjednik Vrhovnog suda je rekao da sudovi svake godine riješe 1.300.000 predmeta, ali toliko ih i zaprime u rad svake godine. Uz povećanje plaća, izmjenama zakona naknada za odvojeni život preračunata u eure bi sad iznosila 132,72 eura, odnosno 66,36 eura mjesečno kada je pravosudnim dužnosniku osiguran smještaj na teret državnog proračuna. Troškovi prijevoza u mjesto stanovanja obitelji u vrijeme tjednog odmora i državnog blagdana priznaju se pravosudnom dužnosniku u visini cijene putne karte za prijevoz najkraćim putem i najekonomičnim sredstvom javnog prijevoza. Donošenje ovog zakona predlaže se po hitnom postupku. I to uz obrazloženje da je zbog brojnosti provedenih pravosudnih reformi koje su rezultirale povećanjem radnog opterećenja pravosudnih dužnosnika, činjenice kontinuiranog povećanja učinkovitosti pravosudnog sustava, ali i potrebe daljnjeg smanjenja broja neriješenih predmeta i skraćivanja trajanja sudskih postupaka, potrebno žurnom intervencijom u plaće pravosudnih dužnosnika, a s obzirom da su u državnom proračunu već osigurana sredstva za provedbu ovog zakona, što prije poboljšati njihov materijalni položaj. Ovo obrazloženje predlaganja donošenja zakona po hitnom postupku naprosto je smiješno i nije istinito. Da nije bilo bijelog štrajka sudaca, ne bi se vlada sjetila činjenice kontinuiranog povećanja učinkovitosti pravosudnog sustava i potrebe daljnjeg smanjenja broja neriješenih predmeta i skraćenja trajanja sudskih postupaka i potreba za žurnom intervencijom u plaće pravosudnih dužnosnika. Još se navode da su u državnom proračunu osigurana sredstva za provedbu ovog zakona. Ako su bila osigurana sredstva za provedbu ovog zakona, ako vlada želi kontinuirano povećavati učinkovitost pravosudnog sustava i smanjiti broj neriješenih predmeta i smanjiti trajanje sudskih postupaka, kako da to
To resorno ministarstvo i Vlada nisu vidjeli i bez bijelog štrajka sudaca. Ova Vlada nije Vlada donošenja reformi, nego Vlada gašenja požara, koji svako malo bukne u nekom sustavu, da li u zdravstvu, javnoj upravi, pravosuđu. I taman kad jedan požar ugasi, Vladu već čeka neki novi požar. Ali vidimo da Vlada nije potpuno ugasila požar u pravosuđu niti u javnoj upravi, jer štrajk sudskih službenika i namještenika, koji se odražava na funkcioniranje pravosuđa, bolje rečeno na nefunkcioniranje pravosuđa, i dalje traje, iako se želi sudski zabraniti, što nadam se neće uspjeti. Zbog štrajka sudskih službenika i namještenika, zapisničara, upisničara, arhivara, informatičara, spremačica, sudnice su prazne, ročišta se ne održavaju osim u hitnim postupcima. I zašto ministar Malenica trenira strogoću na sudskim službenicima i namještenicima, ne uvažavajući njihove zahtjeve za povećanjem plaća i govoreći da treba pričekati zakon o plaćama u državnoj službi, jer će se poremetiti odnos u plaćama u državnoj službi? Zašto se uvijek u ovom društvu trenira strogoća na najslabijima? Jer zapisničar na sudu ima plaću samo 706 eura, a upisničar 650, arhivar 630. Traže povećanje od 400 eura. Pa tko u Zagrebu ili u većem gradu može uopće živjeti s takvom plaćom? Zar se budu hranili u pučkoj kuhnji? Sramota. Povećanje od 20-30% je zanemarivo. 100 eura im ništa neće koristiti. Pa odnosi u plaćama u državnoj službi već su poremećeni ovim povećanjem plaća za 60, 80, odnosno 100 eura, jer se nije čekao zakon o plaćama za 219 tisuća državnih službenika. Pitanje je koliko će se ovim povećanjem plaća spriječiti najstručnije državne službenike da odu iz državne službe, na primjer državne službe, službenike informatičke struke ili pravne struke specijaliste. Pitanje je kakvi su sada odnosi u plaćama dužnosnika sudbene vlasti u odnosu na izvršnu i zakonodavnu vlast. Dakle, sve je poremećeno, ali se trenira strogoća na pravosudnim službenicima i namještenicima. Ovaj prijedlog zakona samo pokazuje koliko je Vlada HDZ-a slaba i nesposobna da sistematski i reformski rješava probleme u pojedinom resoru, jer svaki put popušta nad pritiskom za povećanje plaća kad već cjelokupna javnost stane uz pojedine zaposlenike. Činjenica je da je treba povećati plaće pravosudnim dužnosnicima, ali isto je tako činjenica da pravosudni dužnosnici ne mogu održavati rasprave bez sudskih zapisničara, upisničara i sl. Čije zahtjeve za povećanjem plaća Ministarstvo pravosuđa i uprave uporno odbija. Građani žele da pravosuđe funkcionira, da se rasprave održavaju, da se zaprimaju njihovi podnesci. Ako svake godine sudovi zaprimaju 1.300.000 predmeta, isto toliko riješe po riječima predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića, pitanje je koliko će dvotjedni bijeli štrajk sudaca i ovaj štrajk pravosudnih službenika i namještenika još povećati taj broj neriješenih predmeta. Povećanje plaća pravosudnih dužnosnika, iako će Klub zastupnika Socijaldemokrata podržati, neće riješiti nagomilane probleme u pravosuđu, lošu pravosudnu infrastrukturu, neadekvatne sudnice, neadekvatni informatički sustave, premalo mirnog rješavanja sporova. Sve to zahtjeva dublju reformu pravosudnog sustava, a ne samo povećanje plaća pravosudnih dužnosnika. Građani trebaju neovisno, pošteno, obrazovano pravosuđe i suce koji primjenjuju primaju adekvatne plaće za svoj rad, ali i adekvatne sudnice, infrastrukturu, kao i državne službenike i namještenike koji su im obavljanju sudačkog posla nužno potrebni, a koji neće morati raditi na dva radna mjesta za mizernu plaću i razmišljati kako da odu iz pravosuđa tamo gdje će moći za svoj rad dostojanstveno živjeti. Za ovako stanje u sudbenoj vlasti kriva je izvršna vlast, Vlada HDZ-a i resorno ministarstvo koja drži sudbenu vlast na kratkoj uzici i popusti uzicu samo kad voda dođe do grla, kao što je bilo sa bijelim štrajkom sudaca. Ovaj prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika je odraz tog popuštanja uzice Vlade Republike Hrvatske. Sve je već dogovoreno u HDZ-u. Mi smo, kolegice i kolege, samo tu glasačka mašina, a zapravo ne zakonodavna vlast u pravom smislu riječi. Hvala lijepa.